cijenjena i poštovana obitelji Zadro, sve obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, gospodo hrvatski ratni vojni invalidi, gospodo dragovoljci Domovinskog rata, časnici, dočasnici, vojnici, specijalci, policajci, gospodine gradonačelniče, župane, izaslanici, gospođe i gospodo Vukovarke, Vukovarci. Kao ministar hrvatskih branitelja na ovom mjestu, odavajući počast junaku Domovinskog rata, generalu Blagi Zadri, i kroz njega svim onim hrabrim hrvatskim sinovima koji su nas svojim primjerom poučili kako se voli, brani i čuva domovina. I upravo ti njihovi postupci i taj način života u tim teškim danima, 25 godina poslije, kako vrijeme više prolazi, sve više dolaze do izražaja. Ta njihova sposobnost prosuđivanja, spremnost na donošenje teških odluka, ali nada sve domoljublje, možda je danas našemu narodu i našoj zemlji najpotrebnije. I kao što je tada vođeni idealima o samostalnoj, slobodnoj i suverenoj Republici Hrvatskoj, na čelu sa našim prvim hrvatskim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom i sa ljudima koji su preuzeli odgovornost, kao što je to ovdje u Vukovaru i na ovom području, dragi prijatelj, Blago Zadro, ali svi oni hrabri ljudi, tako i danas, u ovo vrijeme u kojemu živimo, pred nas stavlja izazove i možda upravo na tragu tog jedinstva kao temelja najvećih vrednota zatomimo sve podjele u našem društvu. Na tragu upravo tih ideala krenimo zajedno prenoseći tu istinu, ta junaštva, tu hrabrost, tu spremnost, odlučnost i domoljublje. Prenosimo ju na ovu djecu, govorimo im istinu, govorimo im koliko je života palo i ovdje u Vukovaru i diljem lijepe naše, kako bismo danas uživali u slobodi kao punopravna članica NATO saveza i Europske unije. Pred nama je, dragi moji prijatelji, perspektiva koju moramo graditi upravo na ovim simbolima, na junacima Domovinskog rata. I neka oni budu ta poveznica i neka nam budu uzor. I kad smo umorni, i kad smo pred iskušenjima, i kad ne znamo kakove odluke donijeti, dođimo ovdje, stanimo ispred Blage, pogledajmo taj put i oni će nam ga pokazati. I neka, dragi Bog, čuva sve nas i ovu napaćenu zemlju. Hvala vam lijepo.